Football Manager 25 dolazi ove godine, ok, to smo znali i prije, ali sada znamo i službeno da dolazi i znamo i datum kada izlazi Football Manager 25. Zato dobrodošli na Nathan Crow Manager YouTube kanal, dobrodošli u video gdje ćemo objasniti sve što znamo o Football Manageru 25, ono što službeno znamo, možda i neke neslužbene stvari, ali fokus će biti na ono što službeno smo saznali jučer o izlasku Football Managera 25. Prva stvar koju smo saznali je da Football Manager 25 izlazi 26. studenoga, ili za one koji baš nisu upoznati sa tim hrvatskim nazivima mjeseci, to je 26.11. To je nešto malo kasnije nego što smo inače znali igrati novi Football Manager, inače je to znalo biti negdje početkom 11. mjeseca službeni izlazak, sada je to gurnuto na kraj 11. mjeseca, no to je nešto što su već komunicirali da će se dogoditi prije nekakvih mjesec dana, da će sve biti malo pomaknuto nekoliko tjedana kasnije, tako da nas to pretjerano ne iznenađuje. A ako vas zanimaju još nekakve konkretne informacije, pa i nije baš da ih ima, osim samog datuma izlaska. Naravno, to ne znači da ja neću proći kroz njihov website, kroz ono što su sve objavili jučer i vidjeti možda se nešto krije što nismo do sada primijetili. Ovo je novi njihov website, novi website Football Managera, gdje je naravno objavljeno ono sve što se do sada zna. Imamo i trailer, mislim da ga možemo pogledati. Dobro, zvuk sam isključio, iako bi ga možda trebao uključiti. Ali onako, lagano da zvuk ide. Trailer nam i onako nikad ništa nije pokazao, niti za jednu igru, pa vjerojatno neće niti za ovu. Ali, ajmo vidjeti. Wunderkid, to je sve ok. Venecija je njihov partnerski klub, tako da to je isto ok. Imamo screenshot, ja bih rekao da to je nekakav screenshot. Da, o tom screenshotu ćemo malo kasnije jer on je izašao i na Steamu ili negdje, tako da ga možemo bolje vidjeti nego što je ovdje prikazan. Pa ću zbog toga samo nastaviti s ovime. Ali uglavnom ono što možemo vidjeti je fokus ovog trailera je nova era Football Managera, nastavak obsesije Football Managerom na jedan novi, bolji način, barem oni kažu bolji način, vidimo i ovdje 26.11. Steam, Epic, Game Pass, PlayStation, Nintendo Switch, Netflix i dalje za mobile verziju, znači ako želite igrati na mobitelima morate imati pretplatu na Netflix Games, ali osim toga i imamo zapravo ovo, imamo roadmap kada ćemo dobivati nove informacije, znači počevši od sljedećeg tjedna, week of October 7th, da to je sljedeći tjedan, to će biti, u tom tjednu ćemo dobiti više informacija o ženskom nogometu i onda će slijediti dio oko taktike, vaš menadžerski profil pretpostavljam, još se ne zna kada će to biti, ali to će slijediti nakon predstave ženskog nogometa, zatim interface, match experience, što je ono što nas sve najviše zanima, novi izgled utakmica, hoće li 3D prikaz utakmica bolje izgledati, koliko bolje i tako dalje i tako dalje. I nakon toga bit će još toga što nije specificirano na što će se odnositi. Ali zapravo za konkretnije informacije o novom Football Manageru moramo čekati ovo kada će biti objavljeno. Jer kao što sam rekao jučer, htio sam reći danas, ali jučer kada je objavljen ovaj trailer i objavljena službena najava, nismo dobili nešto pretjerano konkretnih informacija. Tako da što se tiče konkretnih informacija čekamo od sljedećeg tjedna nadalje kada bi trebali dobiti o svim tim velikim stvarima koje dolaze u Football Manager posebne, oni to znaju baciti kroz blog post gdje daju nekakve konkretne informacije, tako da to čekamo, a onda ćemo više znati o tome što nam novi Football Manager donosi. Ovo su i dalje, da, obične stvari, promocijske stvari, ovdje imamo zadnje vijesti, tako imamo i Football Manager 25 launching from 26. november, gdje isto nemamo ništa pretjerano, 26.11. znači, taj će izaći i FM console za Xbox i PlayStation, FM mobile na Netflixu, a 3.12. izlazi FM touch
za Nintendo Switch. Ovo su sada već neke stvari za koje smo znali da se događaju, da će FM25 biti najveća tehnička i vizualna nadogradnja u generaciji, tako da to nije ništa novo. Ženski nogomet dolazi, to isto znamo. I sve ostale stvari koje dolaze, za koje smo već čuli, ovdje samo to ponavljaju. No, ono što je meni najviše upalo za oko je ovaj ovdje dio, gdje naravno počeo je pre-order period, znači već danas možete kupiti igru, prednaručiti ju i onda ćete ju igrati kad za to bude vrijeme. Ali ono što možemo vidjeti, ako prednaručite igru od Sega Approved Digital Retailera, što je popis trgovina s kojima Sports Interactive ili Sega službeno surađuju, dobit ćete popus od 10%. Ono što ovdje ne piše, a što je prošle godine znalo pisati, je pristup beta verziji. Što će reći da vjerojatno beta verzije neće biti ove godine, tako da 26.11. kada izlazi full verzija igre, to je datum izlaska igre, nećemo imati 2 tjedna prije izlazak beta verzije. To je ono što ja zaključujem iz ovoga. Nigdje niko iz Sports Interactiva nije rekao službeno da je izašao i rekao ove godine nema early accessa ili nema beta verzije, nego to zaključujem prema ovome. Ako prednaručite igru, dobit ćete samo 10% popusta, nigdje niti spomena o beta verziji, tako da na temelju toga možemo zaključiti da beta verzije neće biti. A ako se pitate zašto sam ja u dresu Valencije danas, zato što sam imao plan raditi Valencija save za vrijeme bete. Tako da, nema bete, nema Valencije, nema save-a s Valencijom, evo mene danas u dresu Valencije. I to je zapravo sve što ovdje možemo vidjeti. Pre-orders za konzole, za FN25 konzole će krenuti kasnije, znači to još nije moguće prednaručiti. Iako ako imate Xbox Game Pass, mislim da je do sada bilo da je igra bila dostupna na Xboxu Day One što se tiče FM konsol za pretplatnike Xbox Game Passa, tako da to je to. Na kraju svi vaši save-ovi sa FM24 će se moći nastaviti na FM25. Naravno, to nisu nikakve, osim toga da nema bete, što možemo zaključiti, i da 26.11. izlazi igra, nismo ništa druga saznali. Osim toga da možemo kupiti igru, 10% popusta, ovdje možemo vidjeti na ovoj normalnoj PC verziji, možemo učitati unlimited broj liga i nacija, što je logično. Na konsol verziji do 10 nacija, na touch verziji do 5 i na mobile verziji ne piše do 5 nego 5, dobro, baš mora biti 5. I vidimo ovdje da na normalnoj verziji koja izlazi na Steamu, na Epic Gamesu, na Game Passu, Game Pass za PC i ovo je Windows Store ili Microsoft Store, ne znam kako se službeno zove, imamo najviše tih game detalja, dok će nešto siromašnija biti konsol verzija, još siromašnija touch verzija i mobile verzija, samo 2,5 zvjezdice, ali da, možemo odmah prednaručiti igru ako to želimo, košta, kažu, 54 eura. Ali naravno, vi ako ste pametni, vi nećete kupiti igru ovdje za 54 eura, nego to možete kupiti kod naših partnera, kod Fanatikala, gdje je cijena, čini mi se, nekakvih, dajte mi malo vremena da vidim, gdje će cijena biti 46,73 eura uz kupon CRO25. Fanatical je jedan od službenih Sega retailera, tako da je kupovina kod njih 100% sigurna. Možete ovdje vidjeti službena cijena igre je 60 eura, ovdje imate popust od 18 eura, što bi značilo 14,99, ali ako dodate u košaricu Football Manager 25 i ovdje dolje pod Enter kupon upišete CRO25, nakon apply ta cijena se spusti na 46,73 i to je najbolja moguća cijena kod službenih retailera. Sad možda ima još na nekim third party trgovinama i jeftinije, ali ako kupite ovdje ne samo da ste 100% sigurni što se vaše kupnje tiče, nego i podržavate rad CRO menadžera uz kupon CRO25. Tako da to slobodno iskoristite i ja vas pozivam da to iskoristite. Osim toga, na Fanaticalu možemo vidjeti i ove screenshotove o kojima sam pričao. Naprimjer, ovaj screenshot smo vidjeli na traileru gdje
Ha, to je sad teško za pogoditi što to točno treba predstavljati i što to točno zamjenjuje u odnosu na onaj interfejs na koji smo naviknuli, ali ovdje je prikaz ekipe, tri najbolja igrača ekipe, treninzi, raspored treninga, medical center, što se tiče youth tima, ajmo ga tako nazvati, ovdje vidimo neke igrače i tu sad dosta tih informacija sažetih na jednom mjestu. Vjerojatno će se tu moći negdje kliknuti vjerojatno na first team i onda da vam se otvori cijeli popis prvog tima, pretpostavljam. Nije da imam ikakvih više informacija nego što vi imate, nego samo pretpostavljam na temelju screenshotova, ali da, ovo je kao nekakav početni prikaz tima, ja bih rekao. Nakon toga imamo ovaj dio gdje možete birati klub koji želite voditi, gdje sad imamo nešto više, ja bih rekao, informacija nego što smo do sada imali, ali cijeli taj dio vašeg menadžera, kreiranja vašeg menadžera i vašeg lika u igri, mislim da bi trebao doživjeti velike promjene, tako da mislim da će nam kada dobijemo sve te informacije ovo biti jasnije. I na kraju imamo prikaz igrača, kako bi ti atributi trebali izgledati. Ok, ovo izgleda donekle, ajmo reći, donekle poznato. Sad ja ne znam točno na kojem je ovo, ovo je 1920x1080, znači Full HD rezolucija. Ja sam na svojoj, što je 2560x1440, imao dosta više informacija nego oni koji su igrali na Full HD-u, tako da ja ne znam hoću li ja, ako imam veći ekran, to jest veću rezoluciju koristim, hoću li imati više informacija ili će samo ovo biti rašireno na tu rezoluciju, ne znam. Ali rekao bih da sam ja imao više informacija nego što je ovdje, sad je li to samo zbog rezolucije ili su neke informacije maknute. Ove informacije dolje što imamo, što se ne tiču samih atributa, kao da jesu nešto ljepše prikazane, ajmo reći tako. A ono što ovdje možemo također primijetiti kod atributa, sve je kako smo naviknuli, osim što su atributi koji se tiču izvođenja prekida, znači korneri, slobodni udarci, izvođenje auta i 11 terci, sve je to izdvojeno u posebnu kategoriju, to je do sad sve bilo pod technical, da, sve je bilo pod technical, sva ta četiri atributa. Sada su i dalje u toj prvoj koloni, ali su izdvojeni posebno pod set pieces, dok tehničke atribute i dalje imamo nabrojane oni koji su bili. Gledam imali možda neki novi atribut, ne, to je, rekao bih, sve što smo imali do sada je i sada ovdje prikazano. Naravno, visina, reputacija, personality, desna, lijeva noga, sve se čini otprilike onako kako smo imali. Ovo je naravno samo overview, imamo tu još personal, performance, career i comparison, ali o tome za sada nemamo više informacija. A ako želite više informacija u budućnosti, naravno cro-manager.net je vaše mjesto gdje želite biti. Naravno i ovaj YouTube kanal Cro Managera, sve nove informacije kada budu izlazile po onoj roadmapi koju smo vidjeli na kraju trailera, sve informacije će biti dostupne i na web stranici i na YouTube kanalu i na društvenim mrežama. Možete ovdje vidjeti, imamo Facebook, Instagram, Twitter, koji nikad neće biti X, nego Twitter, tako da sve informacije tamo možete pratiti, možete se priključiti i Discord kanalu, a imate naravno i Patreon za one koji nas žele podržati. Osim što ćete kupiti Football Manager preko našeg linka, možete postati i Patreon i tako nas podržati. I to je prilike sve za ovaj video. Lajkajte video, komentirajte video, pretplatite se na kanal, uključite zvonce za obavijesti ako želite. I vidimo se u nekom novom videu, nadam se s nekim novim Football Manager 25 informacijama. Nadam se uskoro. Do tada uživajte i te pozdrav!